Tome i ja sam jednostavno rekao i svi skupa na vladi da je dosta s tom demagogijom. Dakle, ja smatram da je to demagogija. Ja mislim da ovako usklađivanje osnovice koja ide za sve državne službenike može ići i prema dužnosnicima i točka. Hoćemo li sad mi biti predmet kritika, hoće li se naslađivati neki mediji da smo povećali plaću, ne znam, za 1500 ili Milanoviću kojim još više narasla nego drugima, ima najveća, ok, ali to je tako. Još uvijek sad imati veću plaću, vi još uvijek Milanović. Hoće to sad biti veći problem od svega? A ne znam, Elvire, to čak nije ni smiješno, jel? Ja pa nije baš smiješno kada, ne znam, ljudi dobivaju po 140 kuna možda povišice, a najviše dužnosti da, se tiču. Da, ali morate uspoređivati sljedeće. Dakle, ministar Valentica traži da Marko dođe presicu ovome pa da malo rastumači ove osnovice. Nije stvar u tome. Stvar je u tome da ako imate situaciju da su plaće službenika u nekome tijelu, sada jer smo mi, za razliku od SDP-a, dizali plaće službenicima, da ne govorim javnim službama, veći od čelnika tijela, ta situacija nije prirodna. To nije normalno. Ali dobro, da sam vidite kakva je situacija trenutno u zemlji. Sada baš svi saborski zastupnici, premije, predsjednik Ustavnog suda dobiva po 1500, 1800 kuna. Ta situacija je stalna, tako. Pa nije situacija jučer, sutra, preksutra, ona je stalna takva, godinama je takva, u redu, mi sada tu biti proglašeni, ne znam, krivcima, zato što se usklađuju osnovice, okay. Znači da budemo sada demagozi, sad bi smanjili još, ne znam za koliko koeficijent, i ponovno ostali u situaciji koja je absurdna. Pregovarali sad oko svojih povišica, to se neće vas nisati ili dužnost nekako. Govorimo o osnovici, kad se pregovara sa sindikatima, imate niz drugih prava koji su s time povezani.